naš projekt. Kada smo prošlog ljeta iz Firsta dobili ovogodišnju temu, znali smo da će to biti nešto zanimljivo i zabavno, što nećemo raditi samo do natjecanja, nego i poslije toga. Nismo htjeli ponoviti istu pogrešku kao i u prošloj sezoni City Shaper, pa smo na ljeto odmah krenuli s idejama i potencijalnim projektom. Ove godine smo odlučili svemu imati oprezni pristup kako bi dugoročno stvorili bolji projekt. Prije nego što smo krenuli raditi na idejama, kontaktirali smo citav niz stručnjaka te anketirali prijatelje i ukućane. Održali smo na desetke sastanaka sa popularnim firmama tipa Soma Fitness, Synergy Fitness i Run.hr. Najveći šok je bio potvrdan odgovor na mail koji smo poslali Ministarstvu turizma i sporta. Da, i s njima smo održali sastanak preko Zooma. Nakon razgovora sa stručnjacima, preciznije smo identificirali probleme koje želimo rješavati i počeli smo raditi na idejama njihovog rješavanja. Tako smo neko vrijeme razvijali ideje poput inovativne narukvice za trčanje, organizacije maratona na Arunu ili pomaganje osobama s invaliditetom u bavljenju sportom. Sve ove ideje smo detaljno istražili, ali ideja koja se zadržala i koju smo razvili do kraja je Movic. Kroz razgovore sa stručnjacima naučili smo da su problemi nekretanja ljudi komplicirani i ne mogu se jednostavno definirati. Ipak su najčešći nedostatak vremena, novca i zainteresiranosti. Pola svijeta radi na njihovom identificiranju, ali mi mislimo da imamo rješenje. Movic uzima rješenje za koje znamo da odlično funkcionira, ali iz nekog razloga se niko nije sjetio primijeniti ga na problem nedostatka kretanja ljudi. Naime, koliko puta ste se vi ili netko koga znate zakačili za neku jednostavnu igru, na primjer Candy Crush? Razlog zašto su takve igre popularne je taj što korisnike navukuju sustavom mikronagrada za postignuća unutar igre. Takve nagrade ne mora imati vrijednost u stvarnom svijetu, već je dovoljno da korisnik misli da su one podsvjesno vrijedne. Movic uzima isti tako princip gamifikacije, primjenjuje ga na problem nedostatka kretanja ljudi. Stvar je vrlo jednostavna. Ako se krećete, dobivate nagrade. U budućnosti će Movic postati iOS i Android aplikacija, no u početku nakon sortiranja rada unutar tima, Movic smo nazvali u Webadoru i on je dostupan na adresi movic.webador.com. Movic se sastoji od već predloženih vježbi za određene dijelove tijela te ankete za samovrednovanje koje bi korisnici ispunjavali svaki dan kada izvrši zadatak, a ankete se razlikuju ovisno od dana u tjednu. U početku smo samo naveli zadatke koje bi ljudi trebali rješavati, ali smo kroz usavršavanje dodali slikovne prikaze te videe na kojima ih ljudi rade. Kad smo završili s Movic aplikacijom, krenuli smo je promovirati putem letaka, društvenih mreža, prvo našim obiteljima, prijateljima, poznanicima. Htjeli smo vidjeti na manjem uzorku ljudi kako će to djelovati, zatim i popravili nedostatke, onda krenuli s agresivnijom kampanjom. Već promoviramo našu stranicu, a ciljem daljnjeg promoviranja će se u našoj školi održati sportski turnir koji će sudjelovati učenici, a bavit će se sportovima za koje imamo terene. Sudci će biti profesori tjelesnog, a postojat će mogućnost za donacije u drugama koje se bave vježbanjima s djecom s poteškoćama. U međuvremenu smo saznali da Hrvatska planira uvesti cjelodnevnu nastavu i odlučili smo iskoristiti priliku i poboljšati naš projekt. Dubljim istraživanjima saznali smo da je riječ o dijelu Nacionalnog plana oporavka i otpornosti koji je predstavila Vlada Republike Hrvatske. I zato smo razmislili, ako već djeca moraju biti cijeli dan u školi, zašto se u popodnevnim satovima ne bi bavili sportom? Ako već nemamo dovoljno propisa za to, jednostavno bi mogli sportskim klubovima dati prostore. Stoga smo kontaktirali škole u državama članicama EU-a preko maila, a kad smo vidjeli da neke od njih imaju isti ovakav sustav u praksi, kontaktirali smo one sportske klubove s kojima već imamo komunikaciju u ovogodišnjoj sezoni. Njima ste ideja svidjela, a sada pokušavamo dogovoriti sastanak s Ministarstvom znanosti i obrazovanja. Znam da se sve to čini kao uskusnost transparent, ali mi smo uvek sektorna!